Dobrodošli u naš novi video. S vama je Gordana i Dražen, vaš poznati hashtag Ekopar Ljubav. Hvala Isus i Marija. Danas govorimo o blagdanu, o svetkovini blagovijesti. Blagovijest ili navještenje gospodinovo. Kršćanska je svetkovina u spomen na događaj kad je Arkanđeo Gabriel navještio blaženoj djevici Mariji da će postati majka Sina Božjega. Slavi se 9 mjeseci prije Božića. Riječ je staroslavenskog porijekla, znači dobra i lijepa vijest. Prema Bibliji, Arkanđeo Gabriel je navijestio Mariji da će začeti riječima zdravo milosti puno gospodin s tobom, na koje se riječi Marija smela i pitala kakav bi to pozdrav bio, na što je anđeo odgovorio da će začeti, da se ne boji, da će po Duhu Svetom začeti Isusa koji će biti Sin Božji. A slavi se zbog, ta svetkovina se inače slavi u korizmi zato što se naglašava s tom svetkovinom još slavlje života, ali i najavljuje se buduće ono što će se dogoditi kasnije, što će Isus imati, znači, muka, smrt i uskrsnuće koje će se dogoditi. U Nazaretu se nalazi nalazi bazilika navještenja gospodinovog. Prema predaji Marijina kuća gdje je anđeo Gabriel je navještio, gdje se dogodilo navještenje, nalazila se u Nazaretu do kraja 13. stoljeća. Tada je prijetilo rušenje, pa su je anđeli prema predaji prenijeli na Trsat u Hrvatsku. Na Trsatu je bila do 10. svibnja 1291. godine, od 10. do 10. prosinca 1294. godine. Tada su je anđeli odnijeli u Loreto, u Italiju, u Loreto i u Italiji, gdje je i danas. Za utjehu papa Urban V. 1367. godine šalje na Trsat čudotvornu sliku Majke Božije imena Majka Milosti. Predaja kaže da je sliku osobno naslikao Sveti Luka Evanđelist. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o blagdanu, o svetkovini blagovijesti. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala Isus i Marija.